Utapanje je globalni problem koji utječe na sve dobne skupine, ali najviše pogađa djecu i mlade. Prema Svjetskoj zdravstvenoj organizaciji svake godine zabilježi se više od 360 tisuća smrtnih slučajeva utapanja, a veliki broj njih su djeca mlađa od 5 godina. U svakom slučaju, spasilačka služba je još jedna od službi Hrvatskog crvenog križa. Na 25.7. već tradicionalno obilježavamo dan utapljanja, dan prevencije utapljanja. Centralno događanje u Hrvatskoj ove godine organizirano je u Opatiji, plivački maraton organizacije Hrvatskog crvenog križa, dok mi u Dubrovniku smo organizirali neke manje edukativne radionice za djecu koje danas tokom dana spasioci provode na plažama. Prije svega treba se naglasiti da utopiti se može svako. Znači svako je može pozitivno umor i vrhunski plivač može biti doći do trenutka kada dođemo do neke određene slabosti. Svakom se da svi treba biti na oprezu dok su u moru. Naravno, isto tako treba naglasiti da neke osnovne smjernice koje mi dajemo, to je da se ne ulazi vruću na more. Direktno, znači velika razlika u temperaturi mora, tako da jednostavno nagli skokovi u more može doći do neke trenutne slabosti. Također, direktno nakon samog jela, nakon objeda, trebalo bi odmoriti pa sat, dva vremena i nakon toga tek se uputiti na plažu. Direktno možemo još upozoriti na taj način da evo danas možda nije toliko jako sunce, malo nas i oblaci su nas, možemo reći malo probili ove sunčane dane, ali evo tijekom najvećeg sunca, tipa od nedjelje 11 do 3:30-4, trebalo bi se kloniti možda plaže, pogotovo ljudi koji imaju neke zdravstvene probleme, na taj način u biti smanjivamo rizik od moguće slabosti. Jel? Prema posljednjim podacima Eurostata, Hrvatska se u 2020. nalazi na 7. mjestu po stopi smrtnosti od slučajnog utapanja. U 2021. godini od utapanja umrlo 65 osoba. Usprkos tome, spasilačke službe se suočavaju s manjkom spasilaca. Spasilaca uvijek će faliti, jer nažalost svake godine sve veća i veća potražnja. Nažalost, broj se smanjivao tokom godina, možemo reći da se broj smanjiva zainteresiranih, ali isto tako nadamo se u budućnosti da bi moglo doći do neke izmjene trenda i da bi možete postupiti neki porast, tamo reći, zainteresiranih. Kako ste se vi odlučili ovim baviti? Pa dobro, nakon bavio sam se plivanjem vaterpolom do 18. godine, kad sam napunio 18, u biti odlučio sam da bi to mogla biti neka smjernica u životu i evo, 10 godina sam već aktivni član spasilačke službe. Za postati spasilac potrebno je imati 18 godina. Prije svega prije samo edukacije treba zadovoljiti psihofizičke norme. 400 metara slobodnim stilom u 8 minuta i 25 metara ronjenje. Također treba dobiti potvrdu od liječnika opće prakse o psihofizičkoj mogućnosti obavljanja spasilačkih poslova. Nakon toga dolazi 7-dnevni tečaj koji u biti se dijeli na 3 cjeline, možemo reći spašavanje spasilačke službe, prva pomoć i ekologije. Roko Česko i Bruno Kontić spasioci su Crvenog križa, a za ovaj posao obojica su se odlučili već sa 18 godina. Pa vidio sam oglas u školi, profesor tjelesnog je prije bio spasilac i nekako sam se zainteresirao i došao kao naučiti nekako veću odgovornošću i jednostavno posao na plaži mi je idealan nekako. Jer je ti ovo prva godina onda rada? Da, ovo mi je prva godina rada i definitivno biti i sljedeća. Ja sam sebi spasio s 18 godina, danas mi je 24 i tada sam zapravo, bilo mi dosta konobarenja i tih turističkih poslova, htio sam iskoristiti svoje plivačko znanje i to što volim prirodu i more i boraviti u prirodi. Tako. I što ti je najdraži dio ovog posla? Mir. Obilježavanjem Svjetskog dana prevencije utapanja s porukom svatko se može utopiti, ali nitko ne bi trebao, pruža se prilika za poduzimanje konkretnih koraka koji dovode do poboljšanja sigurnosti na svim svjetskim morima i unutarnjim vodama.